Dosadašnji samostalni poslanik iz Doboja u parlamentu Srpske Slavko Gligorić u buduće će djelovati u klubu poslanika Socijalističke partije. Gligorić je svoju odluku da političku aktivnost nastavi u SP-u obrazložio što se ova stranka zalaže za socijalnu pravdu, te ima fokus na mladim ljudima. Nije lako, prvi koraci su uvijek teški, ali poznavajući ove mlade socijaliste koji su i moje ove kolege koji su samo moje članovi i moje prijatelje, ja mislim da ćemo mi biti jedan dobar tim, tim koji će sigurno pobjeđivati, praviti dobar rezultat i da ćemo se uvažavati i da ćemo poštovati naravno pravila i statut Socijalističke partije. Ubijeđen sam i uvjeren sam da ova saradnja biće na obostran doprinos i zajednički i taj kolač koji osvojimo, odnosno koji ostvarimo, ćemo ga na jedan pravedan način dijeliti. Gligorić je sa dva mandata u parlamentu Srpske i kao dugogodišnji rukovodioc u Željeznicama Republike Srpske te aktivista Dobojskog DNS-a imao značajan uticaj na razvoj Doboja i Republike Srpske, poručio je lider Socijalističke partije Petar Đokić. Zahvalio je Gligoriću i ostalim članovima gradskog odbora DNS-a što su odlučili da politički angažman nastavi u njegovoj stranci. Ja sam u to potpuno uvjeren sada u stanju da možemo preuzimati teret novih obaveza kako ovdje u gradu Doboju, tako i na nivou Republike Srpske. Želim se još jednom zahvaliti na ukazanom povjerenju i razumijevanju koje smo izgradili u prethodnom periodu kroz naš dijalog ovdje sa Slavkom, to želim pred njim da kažem. On je ovo učinio zato što je naprosto procijenio da je ovo najbolji mogući put političkog djelovanja kroz koji može čovjek da da doprinos onome zašto se on zalagao i ranije. U ime gradskog odbora, evo ja kao predsjednik gradskog odbora Socijalističke partije Doboj želim da im poželim dobrodošlicu. Siguran sam da ćemo zajednički radom u gradu Doboju imati značajne rezultate na narednim izborima i u budućnosti. Izuzetno mi je drago da su ovi ljudi od danas sa nama. Ovo je novo pojačanje za Đokićevu stranku. Nakon što je prije nekoliko dana Socijalističkoj partiji pristupio i bivši poslanik SDS-a Davor Šešić.